Danas je Međunarodni dan materinskog jezika. Tim povodom pitali smo Brođane što misle o hrvatskom jeziku. Kompleksan je, puno kompleksniji od ovih engleskog i tih jezika i lijep je, imamo lijepih riječi. Krasan, bogat jezik, naravno da ga volim. Za mene divan. Bilo bi čudo kad ne bi volio sa ovoliko godina koliko imam. To je za mene najbolje na svijetu. Iako će se mnogi složiti s Brođanima da je hrvatski jezik lijep, znaju li Hrvati dovoljno svoj jezik? Hrvati, koliko znaju svoj materinski jezik, u stvari možemo vidjeti i na društvenim mrežama, budući da sad se najviše tamo oglašavaju i vidimo taj pisani trag. Pa mislim da bi trebali poraditi malo više na svom jeziku. Iako smatram da kao hrvatski jezik da se oni ponose i hrvatskom državom i vole, tako isto i hrvatskim jezikom, ali mislim da nisu osvješteni da jezik trebaju svakodnevno u stvari usavršavati i učiti i dalje. A ovako je mišljenje Brođana o tome koliko Hrvati njeguju svoj materinski jezik. Mislim da je premalo zastupljen kod nas, tuđe riječi se koriste, pogotovo kod mladih, i da bi se trebalo puno više pažnje obratiti na naš jezik. Mislim da da, bez obzira na sve i na ove neke stramputice, ali to više u političke svrhe neko koristi. Slabo. Sve drugo tuđe prihvaćamo, a naše ne, a trebalo bi naš čuvati. I nastavnici hrvatskog jezika nerijetko ističu kako učenici ne vole hrvatski. Ako ćemo iskreno pitati učenike i oni nama iskreno odgovoriti, onda će vam oni reći da je hrvatski jezik težak i da je dosadan za učenje. Tako da se tu moramo mi kao nastavnici, učitelji, profesori potruditi da im približimo što više nekako jezik, da ga zavole. S time da sve više mladih ne gaji ljubav prema svojemu jeziku, složili su se i naši građani. Puno tuđica se ubacuje, imam tinejdžera jednog kod kuće, dosta tuđica se ubacuje, ali dobro, to je normalno. Mislim da su dosta nezainteresirani. Čini mi se da imaju neki prećih briga nego da razmišljaju o tome. A mladi skitaju po svijetu pa love sve, samo najmanje svoje. Tako se često događa, napominju učitelji da učenici bolje znaju engleski jezik nego svoj materinski. Današnje generacije vam imaju dosta siromašan rječnik. Oni pitaju za značenje riječi, svakodnevnih riječi koje upotrebljavamo u svakodnevnom govoru. Ja se iznenadim kad me pitaju što znači neka riječ. Ne mogu se sad sjetiti primjera. I jako me iznenade kad kažu nešto, na primjer petaši će vam reći nešto na engleskom jeziku, ali ne mogu se sjetiti kako se to kaže na hrvatskom. Onda se ja tu šokiram. Znači znaju na engleskom, a ne znaju na hrvatskom. Pitali smo Brođane kako se to može promijeniti. Više ga u školama. Da. Podržava ovak svakodnevnoj uporabi naše riječi koristi. Više čitanja. Valjda kad bi više u narodu o tome pričali, djecu poučavali više i tako. Od mladih sve polazi, slažu se i stručnjaci. Da treba što više čitati. I to od malih nogu. Znači roditelji trebaju čitati svoje djeci gotovo od rođenja, da bi djeca stekla naviku i da im je knjiga prirodna stvar. I da sami čitaju, čitanjem obogačuju riječnik, čitanjem uče jezik, tako da mislim da čitanja nam nedostaje. Te napominje, potrebno je osvješćivati o važnosti materinskog jezika i u drugim predmetima u školi, ali i izvan je.